Kao što je kolega Sačić rekao, u ime Hrvatskih suverenista ćemo krenuti u prikupljanje potpisa brisanja ovog članka 8 Zakona o izmjeni o međunarodnoj i privremenoj zaštiti. Moram napomenuti da smo i dalje onog stava što smo govorili u samom početku, da se Vlada Republike Hrvatske apsolutno nije snašla u borbi protiv ilegalnih migranata, da nije u stanju zaštititi hrvatske granice, da ne stoji teza Plenkovića od prošlog tjedna kada je rekao da su svi u Europi zadovoljni s njima. To je danas najočitije, gdje Slovenija, znači, na svoje granice postavlja granične policajce i privremeno ukida Schengen da bi zaštitila svoje granice, jer hrvatski policajci, odnosno hrvatska vlada, nije u stanju adekvatnim mjerama zaštititi vanjske granice Europske unije. Osim toga, pitanje za premijera je i zašto nije prihvatio ponudu i Slovenije i Italije za pomoć još u lipnju, gdje su im nudili mješovite policijske službenike i patrole koji bi pripomogli našim policajcima na vanjskoj granici Europske unije. Zašto to nije prihvatio, nego dozvoljava da migranti konstantno prolaze nekontrolirano i ne znamo je li ostaju u Hrvatskoj, odlaze li dalje. Stoga evo, i dalje smo stava da bez vojske, bez ograda na granicama i bez promjene ovoga članka 8 neće se moći pitanje migranata riješiti u budućnosti.